Dragi prijatelji, naše putovanje prema pećini Hira počinjemo ispred hotela gdje ova lijepa, vrijedna, česta ekipa se sprema za još jedan pohod. Oh, ovo je naš domaćin, naš Hađi Omer. Selam ali, Hađi Omere. Selam. Ajde, kaži nešto za ovu ekipu, ode ti video svugdje. Ajde, pujdem. Hoće i ljudi da vide kako ajde, ide. Ajde, ko Boga, hajde, pujdem, idemo na Hiro. Eto, pećina Hira, kako to izgleda u velikim džipovima. I još ima mjesta. Eto, još je malo mjesta ostalo. Neki su naime preumorni bili, tako da nam se nisu mogli pridružiti. Ali, ostaće da gledaju ovaj video. Dakle, mrak nas očekuje, da vidimo gdje ćemo stići.